Pre svega ovoga što se doživjelo večeras, mislim, odakve utakmice. A mislim, znao sam, ja sam u najavi rekao da će to biti neizvjesna utakmica do kraja. Dobro se poznajemo, već je ovo koja nama peta utakmica bila, četvrta. Ove godine nisam ni sam siguran. Prema tome, prošli smo ovdje oslabljeni i načeti ozljedama i sa dosta problema. Utakmicu je probao Kraljević, se zagrijavati nije mogao i to je bio veliki hendikep za nas. Nismo se mogli dobro adaptirati na ovu čvrstinu koja je Spars odradio u zadnjoj četvrtini. Nismo imali tu ni koncentracije, ali kažem opet teška adaptacija na jednu čvrstu utakmicu. Samo da li će vas ovaj poraz poremetiti u borbi za odigravanje? Mislim, poraz ko poraz, svaki poraz te poremeti na određeni način, sad ćemo vidjeti šta će se. Ne ovisi to o nama, ovisi o raspletu drugih utakmica. Sigurno ono da smo mi došli pobijediti, da smo mi došli sami se brinuti sebi, da principu osigurati sami za sebe. Sad ćemo čekati raspleta neke druge utakmice i bit će vrlo, vrlo neizvjesno za samo kraj. Zanima nas vaš komentar na atmosferu u dvorani, prava sportska, za naše standarde. Nije, odlična atmosfera, puno ljudi, to je ono što bi volio da je više tako, na više utakmica, tako i naše lige BiH. Hvala vam.